Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u Zicer. Pogledajte na početku emisije kojim temama ćemo se danas pozabaviti. Euro U17 u Zaprešiću, izvučene skupine za nogometni spektakl. Ja osobno vjerujem u njihov uspjeh jer mislim da smo godinama dokazivali u mlađim uzrastima i u seniorskom nogometu da nitko protiv nas nije favorit. Zaprešički kuglači na korak do povijesnog uspjeha, propuštena prilika za ulazak u finale Lige prvaka. Ali evo, to je sport, događa se, svima se u istom trenutku desio taj jedan veliki pad koncentracije, igrači Segeda su bili preiskusni. Hrvoje Čale govorio je o svojoj karijeri, usponima i padovima, ali i o Interu i Zaprešića. Hoću igrat, želim što više, sajmo reći, potrošiti, strošiti i do ljeta odraditi najbolje što mogu. Plemeniti turnir u Podsusedu okupio više od 700 mladih boraca. Prekrasno okruženje, znači ono nešto optimalno, znači najbolje što mi možemo u ovom trenutku posložiti. Već je neko vrijeme poznato kako će Zaprešić biti jedan od domaćina nogometnog europskog prvenstva za igrače do 17 godina. U sljedećem prilogu pogledajte i koje će se to utakmice kod nas igrati, ali i što o svemu kaže ambasador prvenstva Niko Krajnčar. Jasno, na skupinu D ide Nizozemska. Francuska i Farski otoci, a potom i mega utakmice između Nizozemske i Engleske, moći će se gledati na našem stadionu u Zaprešiću. Saznali smo to na izvlačenju skupina za Euro U17, na kojem je prisustvovao vrh HNS-a s pojačanjem iz Rangersa Nikom Krajnčarom. Publiku i za navijače su to vrlo zanimljive utakmice, a i za dečke koji će to igrati su to iskustvo i natječu se sa najboljim reprezentacijama. Svi koji vole nogomet, nadam se da će uživati, vidjet će mnogo talenata koji će u budućnosti igrati, ja se nadam, što više iz Hrvatske u velikim europskim svjetskim klubovima i želim fair play svim sudionicima. Utakmice u Zaprešiću igraju se 6. svibnja u 12. i 10. svibnja u 16. sati. Hrvatska reprezentacija će igrati u skupini smrti s Italijom, Španjolskom i Turskom, no optimizam je na razini. Ja osobno vjerujem u njihov uspjeh jer mislim da smo godinama dokazivali u mlađim uzrastima i u seniorskom nogometu da nitko protiv nas nije favorit i mislim da ne treba strahovati. Grupa je jaka, ali što znači jaka ili slaba? Po meni je bitno da nam je možda svaka utakmica odlučujuća, da stadioni budu ispunjeni, da navijači dođu do svoje, a izbornik ima dovoljno vremena da pripremi. Svi vjerujemo u našu momčad i nadam se da ćemo proći grupu. Izbornik naše mlade vrste je Dario Bašić, nekadašnji trener nogometnog kluba Lučko, koji je prvo iskustvo na klupi imao već 24 godine u Naftašu iz Ivanića. Ovo su stvarno tri reprezentacije, ja mi za nismo mogli dobiti teže i u jednu ruku me to veseli i to nam je veliki izazov i možemo, ja mislim, je onako biti sretni da ćemo igrati protiv najboljih, odigrati slobodno, dati maksimum pa ćemo vidjeti šta bude. Teška skupina i atraktivne reprezentacije trebali bi privući publiku na tribine. Biće to dodatan motiv našim mladim nogometašima. Ja bi radije da možda koji čak gledatelj manje bude pa da je protivnik drugačiji, ali šalim se, sigurno da će ovo biti prave utakmice, prave ekipe i ovo su igrači koji će kroz sljedećih 10, 15, 20 godina označiti ne samo hrvatski nogomet nego i svjetski nogomet. Niko Krajnčar se prisjetio svojih dana u reprezentaciji do 17 godina i poslao poruku dečkima koji će braniti boje naše zemlje. Sam bio takav karakter i takav tip da sam vjerovao da smo najbolji u svemu i mislim da je to jedini ispravni put. Da trebaš vjerovati u sebe, u svoje kvalitete i u kvalitete svojih kolega sa kojima igraš na terenu. I iskreno, dok me netko ne pobjedi, ne vjerujem nikom ne priznajem da je nitko bolji od mene kao takav. Tako da se nadam da i ti dečki će tako razmišljati i da će dokazati ovo što govorim, jer po talentima koji igraju u najvećim svjetskim klubovima u ovom trenutku u seniorskom nogometu, koji su pronikli u hrvatskim školama, omladinskim i koji su igrali ovako natjecanje, vjerujem da se možemo stvarno nositi sa bilo kim. Prva utakmica je na rasporedu 3. svibnja, a hrvatska će reprezentacija tada na Rujevici odmjeriti snage s Italijom. Utakmica počinje u 17.45, a Rijeka nam i nije tako daleko. Najtrofejnija zaprešička momčad, naš kuglački klub, ostao je bez odličja u završnici Lige prvaka u Slovačkoj Podbrezovi. Odličan start u polufinalu i vodstvo nad mađarskim Segedom od 2-1 istopilo se u drugom bloku, a protiv domaćina Podbrezove malo je nedostajalo za osvajanje 3. mjesta. Bio je ovo još jedan udarac za naš klub, koji je neočekivano ostao i bez titule prvaka Hrvatske.
Polufinale u Podbrezu je već jedan veliki uspjeh. Mogli smo ući u finale, imali smo 2-1 protiv Segeda. Što se u tom trenutku dogodilo? Evo, na kraju smo izgubili utakmicu, završili smo četvrti, ali kako sam i rekao i dalje, to je jedan dobar rezultat. Protiv Segeda, taj drugi blok igrača, jer se na finalu Lige prvaka igra na 6 staza, znači prvi blok je trojica, onda su trojica. Poslije toga, znači nakon tog prvog bloka vodili smo 2-1, nekih 60 čunjeva. U prvom bloku smo nakon prvih 5 hitaca poveli još nekakvih 30 čunjeva. I nakon toga se desio pad koncentracije, jednostavno neobjašnjivo nešto. Igrači su to koji su prošli sve nivoe reprezentacija svjetskih kupova, ali evo, to je sport, događa se. Svima se u istom trenutku desio taj jedan veliki pad koncentracije. Igrači Segeda su bili preiskusni. Su to igrači koji koriste takve padove koncentracije. Jednostavno, to su iskoristili, okrenuli to, nabili nam još 100 čunjeva na tih 60 koje smo imali, znači na kraju razlika bila nekakvih 30 za njih na kraju utakmice, ali ne znam, jednostavno neobjašnjivo. Evo, jeste li bili razočarani nakon utakmice, o čemu ste razgovarali? Bili smo razočarani, da. To bi bio naš najveći uspjeh, ulazak u finale Lige prvaka. Nikad još nismo došli do te stepenice. Bili smo praktički, evo, u samom, ja sam bio uvjeren da ćemo mi nakon tog prvog seta ući u finale. Ali evo, razgovarali smo, analizirali smo se, spremili smo se za Podbrezovu protiv domaćina na njihovoj kuglani. U njihovom sastavu je najbolji svjetski igrač za Varko. I ta utakmica je bila živa. Tu smo praktički, nije se znalo do samog kraja kako će se odraditi. Ali to je utakmica za treće mjesto. Za treće mjesto, tako je. Ta utakmica je bila u redu, tu smo izgubili na nekakve, ajmo reći, male kikseve, ali ne toliko velike kao protiv Segeda. Protiv Segeda, evo, prošle godine imali smo isto tako nesretan jedan slučaj gdje smo imali tu vodstvo na domaćoj kuglani, pa onda smo ispali na kraju. Je li problem taj Seged nešto u glavi ili u čemu je stvar? Pa ne znam, očigledno da je. Ali s obzirom na način koji smo krenuli protiv njih, ja sam bio uvjeren da smo taj problem te glave protiv Segeda riješili. Ali desilo se to što se desilo. Ne znam, ja se nadam da ćemo opet njih izvući iduće godine, pa da ćemo ih pobijediti konačno. Bilo bi vrijeme. Evo, nismo dobili tamo odličje u Podbrezovi, a ostali smo i bez prvenstva tu na domaćoj sceni. Mertojak je na kraju završio prvi. Koliko je to problem za kuglački klub Zaprešić? Pa Mertojak ni kriv ni dužan je završio prvi, isključivo našom krivicom. Ja mislim da smo mi puno kvalitetnija ekipa od Mertojaka i po igračkom kadru i po nekakvom rosteru igrača. Mi smo njih u našim međusobnim dvobojima pobijedili, dole smo izgubili jer nismo imali smo, jedan igrač nam je bio ozlijeđen pa nam je to bio veliki hendikep. Tu smo ih pobijedili glatko, ali smo izgubili u Bjelovaru. To je nešto slično kao i u utakmici protiv Segeda, ovih drugi blok igrača. Jednostavno se desio pad koncentracije, tu jednu utakmicu, loš dan, ne znam šta bi rekao. Svi smo odigrali loše. Koje su negativne posljedice koje ostavlja ovo sa drugom mjestu? Ipak se očekivalo od Zaprešića kao kluba koji je ovako nadmoćan i u nekom financijskom i igračkom smislu da će biti prvi. Ma neće biti negativnih posljedica. Ja mislim da možemo samo izvući pozitivno iz toga. Bili smo 4 godine za redom prvaci Hrvatske, osvojili smo praktički svako natjecanje u kojem smo se pojavili, i prvi taj europski kup i onaj, jer ima 3 vrste europskog kupa u kuglanju. Znači, prvi je Europa pokal, onda imate NBC kup i imate Ligu prvaka. I mi smo praktički na ovim manjim razinama apsolutno sve osvojili. Ostala nam je ta višlja razina gdje je ipak tih 4-5 klubova su puno, puno kvalitetniji, imaju puno veći budžet, jednostavno s njima se malo teže zaboriti.
Tako da, nismo ništa izgubili, samo smo dobili. To je jedno iskustvo više, jedan motiv više nakon tog izgubljenog prvenstva. I možemo vidjeti da nije baš samo tako lako kako svi pričaju osvojiti prvenstvo Hrvatske u bilo kojem sportu, pa tako i u kuglanju. Jednostavno, pripremit ćemo se kvalitetno za iduću sezonu, imamo još za odraditi taj kup Hrvatske za ovu sezonu, koji ćemo nadam se osvojiti po treći put i uzeti taj pehar kod nas. Tako da i taj kup jedva čekamo i tu smo dosta motivirani da se u finalu, ne prije finala, nego u finalu susretnemo s Mertojakom, pa da vidimo ko je na neutralnom terenu kvalitetni. Sljedeće sezone moramo biti prvi, ipak igra se svjetski kup u Zaprešiću. Jedini način je da igramo mi na tom kupu je da budemo prvi u prvenstvu. Hoćemo li se pojačati malo sa nekakvim igračem? Koje će biti planovi za iduću sezonu? Još uvijek sezona traje, pred nama je svjetsko prvenstvo, seniorsko i U18. Pregovori jesu krenuli neki, ali ne toliko ozbiljni koliko kreću nakon svjetskog prvenstva. Ja vjerujem da i ova ekipa u kojem smo danas sastavu može osvojiti i Ligu prvaka i prvenstvo. Tako da vidjet ćemo što će biti, malo još prerano o tome razgovarati. Definitivno cilj nam iduće sezone mora biti osvajanje naslova prvaka Hrvatske. Ali Bože moj, to je sport. Možda se i neko drugi od klubova pojača. Mi ne znamo kakvi su budžeti ovih velikih klubova u Hrvatskoj. Jer mi smo ipak iz Zaprešića, mi smo mali klub s obzirom na klubove iz Splita, Mertojak je iz Splita. Grmošica, Medveščak su iz Zagreba, ima iz Osijeka jedan klub koji isto na neki način ima veći budžet od nas. Tako da vidjet ćemo šta će se događati. Ali evo, ja se nadam da ćemo iduće godine i u ovom sastavu, ako ostanemo, biti prvaci. Evo, hvala vam na ovom razgovoru i sretnu kupu. Hvala vam. Gost u današnjoj emisiji je Hrvoje Čale, nekadašnji hrvatski reprezentativac, a i član sjajne generacije Intera koja je 2005. godine završila druga u prvenstvu. Razgovarali smo o karijeri, povratku u Inter, a naravno i o budućnosti ovog iskusnog beka. Hrvoje, evo, dobrodošao u našu emisiju Zicer, dobrodošao u Zaprešić. Hvala, još hvala. Kako je se vratiti u HNL nakon svih ovih godina? Koje su neke razlike koje primjećuješ evo, u našoj ligi? Pa dobro, uvijek se lijepo vrati doma. Najveća promjena je što su sve utakmice na televiziji, igra se petak, subota, nedjelja. I to je dobro da ljudi više malo prate HNL, jer ja mislim da je dobra liga, ima jako dobrih igrača. I ko što vidimo, uvijek se rade dobri transferi, tako da ima se šta pratiti. Ovako, što misliš po kvaliteti igre, koliko se to mijenjalo? Ti si bio ovdje u Interu onu sezonu kad smo bili drugi. Kakav je evo danas Inter u odnosu na ostale klubove i može li se ponoviti takav neki uspjeh? Pa dobro, ne znam sad kvaliteta igre. Bilo je to davno, 13 godina je prošlo. Bili smo klinci praktički, Luka i Charlie, Janjetović je bio i ne znam, Kardun, ja. Jednostavno se skupila jedna dobra generacija, bili smo super klapovi, stariji i mlađi dečki. I Čeći Bogdan nas je vodio, sve je to nekako sjelo na mjesto i super smo krenuli, mislim, sa 6-7 pobjeda za redom. I onda je samo euforija krenula i završilo odlično. Sjećam se, bilo je na jednoj televiziji emisija, hoće li Inter ostati prvi nakon zimske stanke? To danas sanju Interovi navijači. Da, to se tako velim poklopilo, ali ja sam bio biti Luka i ja smo samo do zime bili, onda smo se vratili u Dinamo. A ovo dalje su dečki iznijeli sami. Malo je nedostajalo. Šteta je samo što nakon toga bilo nas je puno posobi, pa se malo rasula ekipa i onda nisu mogli puno ni u Europi i tako, to je malo šteta, ali bilo je super. Što misliš, što nedostaje danas Interu, osim naravno hrpa love, da bi ponovio se takav uspjeh, može li se opet i sa ovim nekim, ajmo reći, prosječnim igračima stvoriti uspjeh kakav je tada bio? Pa može, zašto ne? Ne mislim ja da sad, ok, ima prosječnih igrača, ali ima i dobrih talenata i dobrih igrača i teško je jer, ko što vidimo, koji klinac malo iskoči ide u Dinamo odmah i onda nije lako složiti dobru ekipu od domaćih talenata, domaćih dečkiju, ali zašto ne, pa
jedini najsvježiji primjer je Leicester kako je osvojio Premier ligu, tako da uvijek je to moguće. Kako su ti iskustva bila vani, Trabzonspor, pa onda Wolfsburg? Super, fenomenalno, nemam stvarno ga šta reći, jedino Wolfsburg di nisam se naigrao baš, ali Turska 3 godine je odlično, sve sam skoro igrao, stekao puno prijatelja, praktički bilo koju stranu svijeta da krenem, uvijek mogu nekog nazvat, nekim se čuti. Njemačka, Belgija, Slovenija, stvarno mi je bilo odlično. Ajmo se malo posjetiti tom Wolfsburgu, ti baš nije bio najsjajniji trenuci tvoje karijere. Kako je to utjecalo nekako psihički na tebe? Jesi li ono bio malo i ajmo reći neke lagane depresije? Zadnje više pričam o Wolfsburgu. To. A nije, jednostavno sam došao nespreman. Došao sam 15.8. Nisam prošao pripreme, oni su bili svi full spremni u treningu. Bila je pauza za reprezentaciju i ja sam malo tu neki umor osjetio jer kod Magata se stvarno teško radi, po 2-3 treninga na dan. A vani nema vremena za čekanje, da ćete neko čekati. Ja sam rekao, ja sam malo umoran, da sam pao, da ovo, da ono, ali nema, odmah nakon 6 mjeseci dolazi novi i samo te makne. I konkurencija je velika. Da, njima nije problem, on te plaća ide, a ne zanima ga. Bilo je jedno 50-ak igrača pod ugovorom, stvarno jako puno i sve kvalitetni igrači. I jednostavno vrijeme prođe jedan prelazni rok, drugi prelazni rok, uvijek misliš sad će se nešto pomaknuti, ništa se ne pomakne, godinu dana, godinu i pol, i onda sam raskinuo ugovor. I naravno htio sam i prije raskinuti, ali se nismo mogli dogovoriti, pa sam morao čekati da Magat ode, pa sam se onda dogovorio s novim direktorom. Ali prošlo je puno vremena i meni godine idu. Bila je već, ja mislim, 28. i nisam igrao godinu i pol, dvije, i onda se otvorila ta Belgija, ali opet, ajmo reći, kola krenula nizbrda. Da. Malo nizbrda, ali Belgijska liga je dalje pa ne, okay. Super, da, baš sam htio reći, za nogometnu karijeru najbolje mi bio Trabzonspor nekako, a za život Belgija, recimo. Tu sam najviše uživao. Da, živio sam u Antwerpenu, uživao sam 2 godine. Da, to je jedan klubić ovako sličan ko Inter, tako i pozicioniran. Iste boje, da. Iste boje. Je, tu tako nešto slično. Čak jako puno ljudi rade volonterski tamo, ali velim, nogometno je bilo okej, isto igrao sam, a za život mi je bilo stvarno jako lijepo, Belgija jako lijepo uređena. Antwerpen, prekrasan grad. Ovako, onda povratak ovdje u Zaprešić, u Inter, kako su te ovi igrači prihvatili? Jesu li oni bili ove Hrvoje Čale nam dolazi, jedna faca? Bar nisu prema meni, nisu, nema šta, ali super su me prihvatili, meni je malo čudno jer sam najstariji u slačionici, prvi put u karijeri. Ali odlično, nemam šta reći, stvarno i hvala im na tome, sve super. Kako se snalaziš na terenu? Vidio sam evo onoj prvoj utakmici koju si igrao, dosta si odmah zauzeo jedan čvrst stav, korigiraš malo veći igru, kao onako kapetanski skoro na terenu. Pa nije, to sam najviše naučio vani, nije to kapetanski, nego sam naučio i na treningu i na utakmici, to je takva galama da svako nešto priča, viče, jer puno je lakše igrati kad ti neko pomaže, uvijek. Ja isto volim kad mi golman iza mene koji vidi bolje od mene, isto priča, govori, pazi tu. Tako i ja pokušavam pomoć ovima ispred sebe sa nekom pričom. Ali eto, te dvije prve sam odradio neku svježinu, ovo s Hajdukom je bilo malo lošije jer sam jednostavno isto neki umor. Ali vidjet ćemo, nadam se da će ići to bolje. Ići će bolje, okej. Okay. Je li ti nedostaje malo u Interu nekakve motivacije za borbu, nekako za bodove, jer tu smo negdje ni vrit ni mimo, pa kako bi rekli na ovom području? Nije, ne nedostaje, jer trener uvijek hoće, ide se svaka skoro utakmica na pobjedu. Pa čak i ovo Dinamo i Rijeka i hajde, nema šta izgubiti, ideš probat pobjedit. A da ne govorim ove ostale, uvijek traže se 3 boda i to je super stvar. Ne, nedostaje mi, nije sad motiv meni samo joj, tu smo, pa hoću igrat, želim što više, sajmo reći, potrošiti, strošiti do ljeta, odraditi najbolje što mogu. Poslije ljeta? Pa nismo razgovarali, o čemu nemam opće, to smo mi pitali, nemam nikakve planove, nemam ništa, cilj mi je sad samo odraditi ovo i da se ne ozlijedim, a dalje ćemo vidjeti priče, stvarno nisam ni razmišljao, ni pričao s ikim. Ovo se snima u subotu, u ponedjeljak ćemo već znati rezultate velikog derbija Hajduka i Rijeke i Dinama. Evo, što ti misliš o ovogodišnjem prvenstvu? Pa ja sam tu malo subjektivan, Dinamo uvijek.
uvijek sam za Dinamo i nadam se da će dečki pobijediti. A to je najbolja utakmica, tu sad se, kako bi rekao, stvaraju prvaci. Mm-hmm. Tu sad pobjediš i ima još jedan derbi doma i riješiš prvenstvo. I, što misliš ovako o Rijeci? Evo, dobili smo još jedan klub koji se bori za titule. Jako pozitivne stvari, stvarno. Dobri igrači, isto jako puno i znam sve, ali su ekipa, igraju timski i stvarno vidi se da žele osvojiti to prvenstvo, bore se i baš melju onako gaze protivnika i vidim i gubili su, ali se uvijek vrate i to je stvarno samo timski moš izvući. Evo, možemo se još kratko posvetiti samo reprezentaciji. Imamo možda jednu od najvećih reprezentacija svijeta. Smatraš ovo što je bilo protiv Portugala da je možda bio neuspjeh? Pa ja osobno smatram, da, jer isto kao što ste vi rekli, ja smatram da imamo jednu od najboljih reprezentacija generacija dugo. To su igrači koji igraju po najboljim svjetskim klubovima i ovoga. I bio sam baš na toj utakmici i ja sam mislio da ćemo lagano to proći. Mm-hmm. Mislim lagano, ne podcjenjujem nikoga, ali stvarno smo bili moćni, izgledali moćno, ali eto, šteta. No, to je nogomet, nikad ne znaš. Tako se desilo. Ti si imao isto nekakvih 5 nastupa, čini mi se, za reprezentaciju. Što ti je tada smetalo, zašto nisi imao više, zašto nisi ostao dulje u reprezentaciji? Je li to neka tvoja kvaliteta, ajmo reći, koja po drugim izbornicima nije bila zadovoljavajuća ili? Tome Slaven me bio pozvao u reprezentaciju. Pa šta je bilo, ne znam. Bila je ona situacija da sa Engleskom sam trebao igrati, pa nisam igrao, pa se tu malo, ne znam ni ja šta je bilo. Ali onda sam otišao u Wolfsburg, nisam igrao, jednostavno je sve onda... To se razvodilo. Da, razvodnilo i ne može me zvati kad ne igra. To je bio kraj, da, i nema tu. Evo, to će završiti naš razgovor. Evo, Inter sad putuje u Istru. Želim vam puno sreće tamo. Hvala. Tebe muči malo ozljeda, možda nećeš igrati. Pa vidjet ćemo sad poslije treninga, ali mislim da će biti okej. Okay. Hvala ti. Hvala. Evo, vidimo se. Posjetili smo jedan od najmasovnijih natjecanja u Zaprešiću i široj okolici. Radi se o plemenitom taekwondo turniru koji organizira naš klub, a koji se odvija u Podsusedu. I ove godine nastupilo je preko 700 sportaša iz 70 zemalja. Na turniru u Podsusedu najvažniji je bio juniorski dio natjecanja, kako im je ovo bio prvi kriterijski turnir za ulazak u reprezentaciju. Zaprešićan Luka Uremović ispao je u četvrtfinalu i time se udaljio od tog cilja. Pa mislim da je problem... Ja sam bio problem, mislim da sam mogao bolje, dati više od sebe, ali... Jesu neke tehničke stvari presudile ili nešto u glavi? Pa bilo je tehničkih stvari, nisu radili oklopi, ali ipak sve u glavi, tako da neću kriviti to za svoj poraz. Luka nije bio previše razočaran lošim startom, a od juniorske mu je važnije ući u seniorsku reprezentaciju. Sanjam, naravno da. Najveći prioritet mi je u seniorima da upadnem u reprezentaciju, a sada trebam još puno raditi da dođem do toga. U taekwondo se očito lako zaljubiti i teško ga je napustiti. To nam potvrđuje i Luka, koji ga trenira već 11 godina. Volim taekwondo zato što sam, to je moj prvi sport koji sam krenuo trenirati i treniram ga i do dan danas već 11 godina. Moji najveći uspjesi su viceprvak države. Svaki turnir je važan za sve koji dođu, jer oni najmlađi, njima je to najvažnije. Juniori, to je već vrlo ozbiljna kategorija, oni koji pretendiraju danas, sutra postati seniori, a to je najvrijedniji uzrast koji se najviše i priznaje. Na turniru su nastupile sve mlađe kategorije, a ovakvu masovnost postiže rijetko koji sport. Tajnik Zaprešićkog kluba i sam je bio uspješan mladi sportaš, pa mu je jasna važnost ovakvih natjecanja. Da, još spomenem da sam bio na Evropskom prvenstvu u taekwondou, osvojio broncu. Tako da jako ih dobro razumijem što to znači, nisam zaboravio taj usit i tu želju i sve što je išlo uz to. Tako da eto, ja im samo želim da budu toliko borbeni, oduševljeni, strastveni, da ih to drži, ne da samo budu prvi, nego da što dulje traju, da budu što bolji ljudi i bolji sportaši. Organizacija je još jednom bila baš onakva na kakvu smo i navikli kada se radi o našem klubu. Prekrasno okruženje, znači ono nešto optimalno, znači najbolje što mi možemo u ovom trenutku posložiti, a evo mi kao domaćini smo isto prepoznati kao netko tko na vrijeme počinje, tko nema pauzu za suce, pa onda sat vremena izgubimo na tome. Kao i svake godine, ali mi smo već godinama dolazimo na ovaj turnir i stvarno je na nivou.
U ukupnom rezultatu svih natjecatelja Zaprešić je izborio četvrto mjesto, dok je najviše medalja osvojio tekvando klub Ion iz Zagreba. Hvala vam na pažnji, poštovani gledatelji. Želim vam ugodan ostatak tjedna. Lijep pozdrav i doviđenja.